Ole! Utora kosmo grujna dana, s vajerama suncem okupana. Svaka duša ovo je čekala, osvanula gospojina mala. Vjerni narod stiže sa svih strana, do Jaklića kola parkirana. Dobrodošli kaže svaka kuća, došlo ih je 60 000. Slušaj sada, slušaj ocu mili, šta su ramci tada pripremili. Kao nekad uspomena gorka, evo, ide svečana povorka. Lijepa ti je ova procesija, na čelu su kaleži Biblija. A za njima gospe drage slika, svud praćena od mnoštva vjernika. Na početku ovog misnog slavlja, evo vam i prvoga poglavlja. Majci dragoj mladi daše hvalu, u prigodno svome recitalu. Majko, tu si braća da budemo i uvijek takvi ostanemo. Gonilo je naše fratre, bježali smo od vode i vatre. I 5 puta mi smo ti gorili, al se nismo nikom pokorili. Tokom rata od krvnika silnih, izgubi smo 900 nevinih. I još nešto, majko naša mila, voda nam je ramu potopila. Bilo bi nas sada ovdje više, ali mnogi zbog toga se liše. Tvoja djeca su raseljena, a u ramu svoju zaljubljena. Svoju majku sad oni sanjaju, rodnim krajem žele da hodaju. Ne govore maternim jezikom, to mi majko ne želimo nikom. Svog naroda požele vidjeti, tuđu stvarnost moraju živjeti. Istina je naša prešućena, na naš narod laž je izrečena. Nakon ovoga plavu zaori, počeli su pozdravni govori. Pozdraviše sva prisutna bića, osobito Franju Kuharića. Na pozdravu on se zahvalio i uzvratni pozdrav uputio. Što sam ovdje, to me sad veseli, pozdravlja vas bijeli Zagreb cijeli. A vi mladi simbol ste i dika, sjeti te se ramskih mučenika. U životu svome osobnome,
da ste uvijek na putu pravome. Svima nama davo je na znanje, vjera naša to nam je imanje. Po tri puta da se mi rađamo i od Boga darove primamo. Od matere dok se mi rodimo, domovinu dragu baštinimo. Baštinici to je ponos nama i jezika što nas uči mama. A i vjere i kulture tako, jer dar Boži rođenje je svako. Vi se toga nemojte odreći, baštinici budite još veći. Sjetimo se drugoga rođenja, sakramenta svetoga krštenja. Kroz stoljeća krste se Hrvati i sinovi Božin će se zvati. Trećeg puta ćemo se roditi, na nebesi do vijeka živjeti. U budućnost nemojte sumnjati, vječni život Bog će nama dati. Nakon mi se slika je vraćena do tara i tu je čašćena. Prođe vrijeme do 16 sati, svi smo pošli sliku ispraćati. Miješaju se uzdasi i suze, a jeca i prate aplauze. U daljini ispromukla glasa, ovakva se pjesmica talasa. Lipo ti je ura mi kod Gospe, više svita nego cara vojske. U svom bolu mi nađo smo snagu, pozdravišmo našu Gospu dragu. Gospe draga, pozdravljate rama, da li ćeš opet dolaziti k nama? A do tada mi ćemo čekati, tvoju pomoć uvijek zazivati. Pa je tako i ovoga trena, jer su ovo vučljiva vremena. Ovog trena podaj nam jakosti, ne priznajmo sebi prosječnosti. Da svak svakog po pravici sudi, jer na kraju svi smo Božji ljudi. U budućnost sada pogledamo, svoju mladež mi da iškolamo. I da mladi od 20 ljeta ne pomisle mi smo mudro svijeta. Da ne krate vrijeme alkoholo, obdari kršćanski moralo. Kud kod pošli tebi da dođemo, svoji na svom daj da ostanemo. I na kraju svi smo zapjevali, lijepoj našoj hvalu smo dali. Lijepoj našoj hvalu smo dali.
panașa mila domovina stare, slave ti si djedovina. Mila si nam i zauvijek slavna, mila si nam brdovita ravna. Teci Savo Dravo pute probi, a i Dunav nek silu ne gubi. Kud li šumiš cijelom svijetu reci, da svoj narod Hrvat vječno ljubi.